Idemo tako je, a vi ste čovjek koji je dokazao... Vi ste dozvoljeno sami sebi. Vi ste čovjek koji je dokazao... Znači, najveće klanjanje je utro laž. Ja trčali u suprotnom smjeru, da biste završili u njegovom zagrljaju. Dakle, vi ste najbolji dokaz nakon Bagiljana da je zemlja okrugla. Ti si, ako si sposoban voditi državu, pokazao si danas, nisi kadar dovesti četiri čovjeka, četiri osobe na antikorupcijska vijeća. To je tvoja sposobnost. Pozitiv. Gospodine Zekanoviću, nastavite. Gospodine Grmoja, evo, čekajte. Dobili ste upute, nastavite, a kada dođe kolegica Orešković, onda ću vas dakle, pitati kada počne. Dakle, za razliku od tebe kojim zapovjeda Marija Selak Raspudić, ja nemam šefa. Dokazao sam 100 puta da nema šefa. Ja sam ponosan, ja uvijek imao, ja uvijek sam ponosan da koji zapovjeda Marija Selak Raspudić, jedna čestina pametna žena, a ne AP kojeg niste uspjeli privesti ovdje, jer je sada u ogromnim korupcijskim skandalima. Transkriptni svjedoče iz Nacionala, dakle da su se namještali poslovi gdje je trgovina utjecajem najbliže kruga Plenkovićevih suradnika od Marka Milića. Zazoviti, dakle, ostali koje vi podržavate. Navečer klanjanje, udro laž.